Dobrodošli u 5. dan serijala Upoznavanje sa Bitcoinom. Današnje pitanje je kako mogu vjerovati sustavu bez vođe? Pa da vidimo. Jučer smo se upoznali sa problemom bizantskih generala. Kako postići dogovor u sustavu gdje se nekim sudionicima ne može vjerovati? Zašto je to važno? Jer svi tradicionalni oblici novca ovise o pouzdanim posrednicima, bankama, vladama i procesorima plaćanja, koji svi provjeravaju transakcije i provode pravila. No Bitcoin uklanja posrednike i rješava ovaj problem. To postavlja pitanje, bez pouzdanih posrednika, što sprječava Bitcoin da padne u kaos? Ključni sudionici Bitcoina su čvorovi i rudari. Kako bi se održao decentralizirani financijski sustav, Bitcoin se oslanja na dva ključna igrača. Čvorovi ili nodovi, oni su ti koji provode pravila. Čvorovi su računala koja pokreću Bitcoinov software. Oni provjeravaju svaku transakciju prema strogom skupu pravila, poput osiguravanja da nitko ne stvori dodatne Bitcoine ili potroši isti Bitcoin dva put. Ako transakcija krši pravila, ona se automatski odbacuje. Čvor može pokrenuti skoro svako računalo i vrlo je lako provjeriti sve transakcije i uvjeriti se u istinitost svih zabilježenih transakcija. Rudari, oni obrađuju transakcije i oni dodaju nove blokove transakcija. Rudari se natječu u globalnoj utrci, a pobjednik dobiva pravo dodati novi blok transakcija u blockchain. Zauzvrat dobivaju novo iskovane bitcoine plus naknade za transakcije iz bloka koje su dodali. Imaju dvojaku ulogu. Svojom potrošenom energijom doprinose sigurnosti Bitcoin mreže te se natječu za velike nagrade kroz rudarenje novih blokova u Bitcoin mreži. Ali kako to rješava problem bizantskih generala? Zamisli ogromno globalno natjecanje gdje se tisuće sudionika utrkuju da riješe jedan jedini izazov. Ali postoji jedno pravilo. Moraš dokazati da si obavio posao prije nego ti se dopusti sudjelovanje. To je dokaz o radu, proof of work. I to je ono što čini Bitcoin sigurnim, bez potrebe za bankom, vladom ili posrednikom. Zamislite to kao kopanje zlata. Ne možeš samo tvrditi da si pronašao zlato. Moraš ga fizički iskopati i pokazati dokaz. Bitcoinovi rudari rade isto, ali umjesto kopanja oni koriste računala za rješavanje matematičkog izazova. U trenutku kada rudar pronađe točno rješenje, cijeloj mreži je lako provjeriti da je posao obavljen. I sve to dok čvorovi djeluju kao budni suci, osiguravajući da svaki sudionik poštuje pravila. Zašto ovo rješava problem bizantskih generala? Jer umjesto da vjeruje jednoj strani za provjeru transakcija, Bitcoin se oslanja na kompetitivni sustav gdje se rudari diljem svijeta utrkuju za poštenu i iskrenu obradu transakcija. Prvi rudar koji uspješno doda blok dokazuje svoj rad kroz stvarnu potrošnju energije, čineći prijevarom praktički nemogućom. Varati je nepraktično. Ako netko pokuša promijeniti prošle transakcije, morao bi ponoviti sav posao koji su tisuće rudara već obavile. Nemoguć zadatak bez nerealne količine energije i računalne snage. No poštenje je isplativo. Rudarenje košta novac za struju, odnosno energiju, i opremu koju čine posebna jaka računala napravljena isključivo za rudarenje Bitcoina. Jedini način da se zarade Bitcoini je poštivanje pravila, što znači da su rudari motivirani slijediti sustav umjesto da ga napadaju. Nema jedne točke kontrole. Tisuće rudara natječu se istovremeno, što znači da nijedna vlada, tvrtka ili pojedinac ne može prepraviti Bitcoinovu povijest ili blokirati transakcije koje im se ne sviđaju. Zamjenjujući povjerenje radom, Bitcoin osigurava da su transakcije sigurne, otporne na cenzuru i neovisno provjerljive, bez potrebe za središnjim autoritetom. A rezultat toga je monetarni sustav koji nitko ne može manipulirati. Nijedna vlada, korporacija ili središnja banka niti može zamrznuti, niti cenzurirati ili inflatorno djelovati na tvoj novac. Nema potrebe za posrednikom. Bitcoinove transakcije provjeravaju tisuće neovisnih sudionika, a ne središnji autoritet. Nema pouzdane treće strane. Transakcije su konačne, nepromjenjive i potvrđene matematikom. Rješavanjem problema bizantskih generala, Bitcoin je postao prva istinski decentralizirana i na cenzuru otporna forma novca
koja ne treba povjerenje treće strane. Bitcoin služi kao digitalna gotovina koja nije vezana za geografsko područje ili neku državu i koja nema fizička ograničenja papirnatih novčanica. To je globalna digitalna gotovina i istovremeno vrijednost koja se može prenijeti i sačuvati lakše kroz vrijeme. To je najbolji štedni račun kojeg je čovječanstvo ikad imalo. I to mijenja sve. Ako ti ovo još nije jasno, ne brini. U nastavku ćemo detaljnije razložiti rudarenje i čvorove. Do sada smo pokrili podrijetlo Bitcoina, njegovog tvorca i problem koji Bitcoin rješava. A sada je vrijeme da istražimo kako Bitcoin zapravo funkcionira. Vidimo se sutra.